stav Hrvatske oko ruskog plina? Da li ste vi među onima koji se zalažu da se prekine trgovanje s Rusijom po pitanju plina ili ne? Neke države članice Europske unije jesu za to, neke nisu, vjerojatno ove koji su više ovisne o ruskom plinu. I jeste li u kontaktu s PPD-om? Da li oni vjerojatno sad nemaju problema, ali što će se dogoditi s njima ako dođe do tih problema? Prema informacijama kojima raspolažemo, opskrba plinom u Republici Hrvatskoj neometana cijelo vrijeme bila i nemamo naznaka da će u narednom razdoblju doći na tih prekida. Ono što Hrvatsku čini, odnosno dovodi u specifičnu situaciju, specifičnu poziciju, činjenica da je kapacitet LNG terminala na otoku Krku otprilike jednak kapacitetima, odnosno potrošnji domaćeg gospodarstva i kućanstava kumulativno. I samim tim imamo alternativni dobavni pravac. Međutim, prekid isporuke strane Europske federacije prema Europi prouzročio bi sigurno veliku štetu za europsko gospodarstvo. Nazočio sam raspravi koja se ticala i opskrbnih tema prije nekoliko dana u Briselu i tonovi o opskrbi, odnosno o prekidu opskrbe, nisu bili dominantni.